Pozdrav dragi moji, dobrodošli u novi video, dobrodošli u novi video recept. Ja sam nekako zaboravila snimiti ovaj uvodni dio, pa vas ovako sada iz budućnosti pozdravljam. Danas radimo osinja gnijezda, jedan starinski recept koji ste, vjerujem, svi pravili. Ja se sjećam da je moja mama prije stalno pravila ružice s orasima i uvijek je nedjeljom se širio miris vanilije kućom i pečenih orasa, tako da je ovo meni poslastica iz djetinjstva i baš mi vraća neka lijepa sjećanja. Da, to je taj okus. Ja vam tijesto za osinja gnijezda već radim od oka, ali u opisu ovog videa sam vam ostavila točne mjere. Dakle, radimo slatko tijesto i vidite kako se ono lijepo digne i ono što napravimo je da ga razvaljamo. Pospemo po njemu malo oraha, šećera i naribamo malo margarina ili maslaca i zarolamo ga ovako u jednu veliku roladu. Ja inače tijesto režem koncem i kad su nam se osinja gnijezda ispekla, još vruća, iz pečnice ih premažemo toplim mlijekom. U mlijeko možete staviti šećera, ali i ne morate, po vašem guštu. Uz kavu i čašu mlijeka. Wow! Evo, nadam se da ćete isprobati recept za ova osinja gnijezda ili ružice. Negdje se nekako zovu, ali okus je isti, prepoznatljiv i ja ih baš volim. Ne zaboravite se i pretplatiti na moj kanal, potpuno je besplatno. Pratite me i na Instagramu i na TikToku, tamo sam isto aktivna i evo, možemo zajedno izmjenjivati neke recepte i iskustva. Evo, drago mi je da ste danas bili sa mnom u ovom receptu koji mi je stvarno vratio jedna lijepa sjećanja na djetinjstvo i nadam se da se vidimo jako brzo u nekom novom video receptu. Pusa!